počela sa našom prezentacijom. I ok, samo moja kolegica će početi snimati, ali tako? Ok. Dobro, evo za početak bi ja zapravo predstavila naše goste, odnosno da oni sami sebe predstave. Tema ovog današnjeg webinara je procjena kandidata za posao testovima selekcije HR. Mi smo kroz nekoliko zadnjih webinara radili tu temu procjene inteligencije, procjene ličnosti u selekcijskim postupcima i onda smo zapravo došli na ideju zašto ne bi malo nešto više rekli o samim našim testovima koji naši klijenti koriste, pa da ne bi ja samo sjedila i pričala o tome što sve naši testovi mjere. Pozvala sam nekoliko gostiju koji će iz svog iskustva, odnosno na nekim svojim primjerima, pokazati tu našu, odnosno interpretaciju rezultata i na koji način oni koriste naše testove. I evo, možemo početi ovako spontano redom na vrhu ove slike je završila Una iz MSAN grupe, pa evo Una, može se ti kratko predstaviti. Pozdrav svima, dobar dan svima. Moje ime je Una Bilić, ja sam suradnica u ljudskim resursima u MSAN grupaciji koja se sastoji od nekih 30 firmi i ja se najviše bavim firmom MSAN grupa. Među drugim članicama su i King ICT i Ekupi koji su možda poznati kolegama. I selekciju HR koristimo, evo, ja sam tu 3 godine i od tad već koristimo selekciju HR. I to je to. Najkraće što sam mogla. Evo, hvala Una. Ok, danas nam se na ovom webinaru pridružila i Nevena Šimunović iz INE, pa evo pozdrav Nevena, možeš reći par riječi. Može, naravno. Pozdrav svima. Kao što je Fanika rekla, moje ime je Nevena Šimunović i radim kao stručnjak za regrutiranje i selekciju u odjelu razvoja i zapošljavanja u ljudskim resursima INA grupe. I zapravo u našem odjelu je selekcija sve pozicije u INA grupi, što je zapravo jako puno. A što se tiče same selekcije HR, njihovih testova, ja ih koristim od kad sam došla u INA grupu prije nešto više od godinu dana, a sama INA grupa ih koristi zapravo već neko vrijeme. Ok, hvala Nevena. Evo i jedna od naših prvih klijentica, odnosno klijenata je Optimum, pa evo Barbara, možete. Hvala Fanika. Lijep pozdrav svima iz naravno kišne Rijeke. Moje ime je Barbara Maroti i pozdravljam vas ispred Optimuma koji već više od nekakvih 15 godina pomaže malim i srednjim tvrtkama razumjeti ljudsku stranu poslovanja. Ono što smo mi u stvari, dakle, nekakav outsourcani odjel ljudskih resursa za naše klijente koji nemaju taj svoj odjel. Testiranjem što pri zapošljavanju, što pri nekakvim restrukturiranjima, outplacement, orijentaciji, bavim se nekakvih 20 godina. I ono što mogu reći da je pokretanjem ove platforme naše testiranje ušlo u 21. stoljeće i jako nam je drago bilo kad smo šetali okolo sa papirima, knjižicama, olovkama, smo se već malo nam je bilo ono što stvarno moramo to u ovo doba koristiti. Tako da smo se jako obradovali tome. Vaše testove koristimo nekakvih 3 godine. I ono što je lijepo, sad se pojavimo s tabletima ili ispitanici to od kuće riješi, što je u ovo vrijeme pandemije jako korisno, a nekakva glavna prednost i nama i našim klijentima je da rezultate imamo odmah. Tako da evo, hvala vam na tome i hvala na pozivu danas. Evo, hvala Barbara na to što ste i vi vjerovali u nas dok smo još i razvijali neke stvari skupa s vama, tako da super. Evo i naša iduća gošća je Zrinka, kao jedna od naših nedavnih klijenata, pa evo Zrinka, možeš ti kratko nešto o sebi. Bog svima, evo, kao što si rekla, moje ime je Zrinka Turalija, radim u A1 Hrvatska na poziciji Talent Recruitment and Selection Specialista u dio Talent Engagement tima, sve ovako na hrvatskom, jel? Znači, moj primarni fokus je zapravo zapošljavanje, odnosno procjena kandidata. Mi smo, kao što si rekla, tek nedavno počeli koristiti vašu platformu i moram reći da nas je ona spasila u vrijeme ovog lockdowna. U biti taman se nekako, poklopio lockdown sa vremenom kad smo počeli s korištenjem i to nam je uvelike zapravo olakšalo
ne olakšalo samo, nego riješilo samu situaciju zapravo profesionalne selekcije kandidata. Eto, i sretni smo što vas imamo. Hvala. Hvala Zrinka i hvala na ovome. Mi smo isto sretni što imamo vas, naravno. Ok, evo i pozvali smo još jednog gosta, odnosno Krešimira, pa evo Krešimire možete i vi nešto kratko reći. Krešo, ne čujemo vas, mikrofončić. Već sam prošao pola uvoda, sad sam izbacio iz takta, pardon. Evo, pozdrav svima, ja sam Krešimir Guć, tu sam evo kao predstavnik Dekre zapošljavanje. Ukratko, evo tu smo kao članica Dekre Arbeit grupe na hrvatskom tržištu evo skoro pa 20 godina. Pokrivamo širok spektar aktivnosti što se tiče zapošljavanja, pa tako i privremeno zapošljavanje, razne promocije i ovo neko, ajmo reći, striktno posredništvo pri zapošljavanju. I evo, tim smo od sad 7 psihologa koji zapravo evo, sve što je jedan HR odjel u nekoj firmi treba, može kod nas outsourcat i evo, selekciju HR koristimo zadnjih godinu dana, to je uvijek bio nekakav plan prijeći na online testiranje, ali evo cijela ova situacija sa pandemijom je nekako to sve ubrzala, stavila neki imperativ na sigurnost i zdravlje i naših kandidata i zaposlenika, tako da smo evo isto sretni što smo isklopili suradnju sa vama i eto, veselim se budućoj suradnji. Okay. Hvala puno Krešimire i mi smo isto sretni što ste vi nas nazvali, to jest sjećam se kad ste me nazvali da pitate o testovima. Uglavnom, dakle, ovo su samo neki od naših klijenata, naravno nismo mogli pozvati sve i možda je i ovo sad puno za nekih sat vremena, sat i po što ćemo imati, tako da na nekim sljedećim webinarima ako nas neki od naših drugih klijenata gledaju, možete očekivati vjerojatno poziv na neke druge teme. Ok, da se ja vratim na temu. Ono što smo danas pripremili je zapravo da predstavimo naš upitnik radnih vrijednosti i njegovu dužu verziju koja je najkorišteniji upitnik u našoj platformi i zapravo ga svi klijenti koriste i uz njega koriste često upitnik radne savjesnosti i stabilnosti, pa ću malo nešto reći i o njemu. Dobro, zadnji put da smo počeli sa tom procjenom lično, to jest na zadnjem webinaru kada nam bio gost Mario Zulić, počeo je pričati o tom procjeni ličnosti prilikom testiranja kandidata za posao i ima ljudi koji nas prate, a nisu psiholozi, tako da ću ja samo kratko reći nešto o toj konstrukciji ličnosti i zašto mi uopće mjerimo i što mjerimo točno tim testovima. Često me zapravo ljudi znaju pitati kad nas zovu ili kad mi počnemo neku suradnju sa klijentom koji test koristiti za koju osobu, odnosno za koju poziciju. I zapravo moja preporuka uvijek imamo isti test. Uglavnom koristimo iste testove i uglavnom mjerimo iste ili slične stvari, ali gledamo različite karakteristike na tim testovima. Ovo sam ja samo kao jedan prikaz, kao recimo ovo je osoba A koja ima svoju strukturu ličnosti i ima određene karakteristike koje mi mjerimo u našim testovima. Ono što se najčešće mjeri i s čim smo završili posljednju temu je bio Big Five, odnosno velikofaktorski model. 5 velikih faktora koji uključuju emocionalnu stabilnost, pa je nama osoba A bi rekli poprilično emocionalno stabilna, međutim ima nešto malo savjesnosti, jako je ugodna, vjerojatno jako prijateljska dok priča, ima možda nešto malo energije, tako da neće možda uvijek reći svoje mišljenje i rađe će se možda držati nekih stvari na koje je navikla u životu, pa ima ovu malu otvorenost prema novim stvarima.
S druge strane imamo osobu B koja nam možda nekad malo puca po šavovima jer nema toliko emocionalne stabilnosti u toj ličnosti B, ali ona je jako savjesna pa će sve zadatke obavljati točno, perfekcionistički kako treba po redu. Neće nam možda baš sjest na prvu zbog ove malo manje ugodnosti, ali će biti otvorena novim stvarima, probat će novu hranu, otiće negdje na izlet u prirodu i uz to ima neku prosječnu energiju, znači neka će sjest doma, pročitati knjigu, a neka će radije otići s društvom van. Dakle, i to je ono što mi zapravo mjerimo našim testovima, koliku razinu mi ovih 5 osnovnih karakteristika imamo u našoj ličnosti. I te karakteristike se u populaciji zapravo distribuiraju, kako mi kažemo, prema Gaussovoj krivulji. Uglavnom, znači su i naše osobine ličnosti i one se tako distribuiraju po cijeloj populaciji. I to je ono što se kroz istraživanja potvrđuje i dokazuje i zato se mi u organizacijskoj psihologiji oslanjamo na testove ličnosti i na ovu teoriju o modelu velikih 5 karakteristika. Dakle, ono što se potvrdilo kroz istraživanja da ove dimenzije ličnosti su prediktori naše radne učinkovitosti, radne uspješnosti, naše predanosti poslu, našoj prilagodbi na radno okruženje, koliko ćemo mi biti proaktivni i u konačnici ih onda mjerimo da bi mi u selekcijskom postupku, kad kažemo mučimo vas testovima, zapravo želimo izmjeriti to, a ne da moramo tražiti koje mjesto nakon 10 mjeseci što već radite u organizaciji. Naš upitnik radnih vrijednosti je dakle baziran na ovom 5-faktorskom modelu, međutim naši klijenti su već navikli na to da smo mi izbacili 5. dimenziju, odnosno otvorenost prema iskustvu. Dakle, istraživanja su pokazala da je savjesnost u poslu jedan od najboljih prediktora radne uspješnosti, odnosno savjesnost koju smo mi na našem upitniku radnih vrijednosti nazvali savjesnost u poslu. Najbolji prediktor radne uspješnosti te osobe su temeljite, detaljne u poslu, ustrajne u onome što obavljaju i to se u istraživanju pokazuje kao dobar prediktor. Mi smo ovdje ja sam sad stavila samo neku tablicu koju smo mi radili na jednoj firmi ovdje u Splitu gdje smo mjerili zaokupljenost poslom, odnosno angažman i afektivnu normativnu odanost, gdje vidimo da je opet ta najveća povezanost sa savjesnosti u poslu, dakle da su osobe koje su bile savjesne, bile više i angažirane u poslu i imale veću odanost organizaciji. Mi smo energiju, odnosno onu ekstraverziju, introverziju, na što su ljudi navikli čuti u govoru, nazvali proaktivnost, koja se sastoji od dinamičnosti i dominacije. I ta energija, odnosno ta proaktivnost, može se predvidjeti neka prilagodba na radno mjesto. Koliko će osoba biti dinamična, koliko će iskazivati svoje mišljenje, što nam je bitno, na primjer, za neke pozicije rada s ljudima. Dakle, mi ćemo mjeriti manju ili veću razinu energije i bitno nam je koliku razinu ima s obzirom na radno mjesto. Imamo sljedeću karakteristiku ugodnosti koja je bitna za pozicije gdje je osoba u interakciji s drugim ljudima, bitna je za neke prodajne pozicije i mi smo zapravo to nazvali pristup suradnicima, što u podlozi i je neka ugodnost prema drugima. I ono što je izrazito bitno i što bi se vjerojatno svi psiholozi složili sa mnom, da je jedna od kao prvo što gledam kad otvorim nečiji profil, gledam koliko mi je osoba emocionalno stabilna. To je nešto što valjda svi psiholozi prvo pogledaju. Mi smo to nazvali otpornost na stres, zapravo je kako će mi osoba funkcionirati pod pritiskom, hoće li ona pucati po šavovima, hoće li se kontrolirati, može li ona prepoznati svoje emocije drugih ljudi i
i to se pokazuje kao ono 1/1. Najbitnije mi je da mi je osoba stabilna, barem u prosjeku, kako ja kažem svojim klijentima kada otvorim upitnik radnih vrijednosti, barem u prosjeku. Ok, i ja ću odmah sad predstaviti tu dužu verziju. Mi smo dodali još neke faktore kao odvojene faktore, međutim oni su i dalje facete, odnosno dio ovih 4 glavnih dimenzija koje smo mi uključili u naš upitnik. Poštivanje pravila koja je zapravo i organiziranost, koje su zapravo dio savjesnosti. Znači ja sam temeljit u poslu, obavljam posao, uporan sam u onome, želim zadatak dovesti do kraja, međutim imamo i tu neku dimenziju poštivanja pravila, odnosno da osoba prati norme, što je bitno nekad u organizacijama, znači da ako je neki veliki sustav, ok, svi volimo nove ideje, ali se neke norme moraju pratiti i to je neki faktor koji nam je falio i zbog toga smo ga dodatno uvrstili, plus organiziranost koja se može povezati sa nekom urednosti, praćenjem plana i održavanjem stvari oko sebe. I također dodali smo odvažnost u nastupu, iako imamo dinamičnost i dominaciju u našoj proaktivnosti, odvažnost u nastupu mjeri uspostavljanje prvog kontakta. Znači koliko osoba spremna prići nekome, koliko je spremna sudjelovati u razgovoru u novom društvu, što se ne mora uvijek pokazati kao aha, ja sam super centar pažnje, ali ne znači da ću uvijek prvi pristupiti. I kao neku negativnu stranu koja je nekad dobra za neke pozicije je nepovjerenje koja je povezana i zapravo smo mi u našim istraživanjima dobili da je povezana sa negativno povezana sa ugodnosti, da imamo određenu razinu nepovjerenja. Kada je ona nekad jaka, može biti čak indikator konfliktnosti, ali proći ćemo sad i to kroz ove naše primjere da ja ne dužim. Ok, dakle, proći ćemo sada ovo malo na primjerima, pa evo Una ima čast prva predstaviti svojeg kandidata nekog kojeg je imala. Ovako, ovo je nekakav tipičan školski primjer, bez ikakvih naginjanja na lijevu stranu, ali sam htjela malo objasniti kako mi gledamo rezultate za prodajnu poziciju. Ovo je od kandidata su rezultati kojeg smo mi na kraju i zaposlili i on je bio sad radi na prodajnoj poziciji. Kao što je već Fanika napomenula, ono što prvo pogledamo na svim rezultatima je otpornost na stres ili emocionalna otpornost, a druga stvar na koju jako obraćam pažnju je savjesnost u poslu, čisto zbog toga što je to nekakva stabilna karakteristika ličnosti i dugoročno će se ona i ispoljiti. Do sad nam je bilo dosta točno to, ti rezultati su bili usklađeni sa normalnim načinom na koje kandidat ili budući zaposlenik radi. Za prodajnu poziciju smo tu, ja sam uzela ovaj primjer čisto zbog toga što ima visoki pristup suradnicima, odnosno tu ugodnost, jer je kod nas zahtjev i zadatka da mora komunicirati sa različitim partnerima, sa kupcima, dogovarati s njima različite uvjete i za to je potrebno nekakvi međuljudski odnosi da se kandidat ili zaposlenik ne boji pristupiti, da se ne boji pitati, s njima razgovarati, ulaziti u nekakve nove komunikacije sa ljudima koje do sad nije poznao. Takav je bio na razgovoru, nama je pristupio dosta otvoreno, razgovorljivo i gledajući kroz nekakvu literaturu, što je i potkrijepljeno, da u prodajnim pozicijama se za dugoročne nekakve partnerske odnose zapravo gleda koliko je osoba ugodna, kako im pristupa, kako razgovara s njima, je li ga mogu nazvati ili se malo više boje, je li direktan ili indirektan. A savjesnost i otpornost na stres su nešto što nam isto treba biti minimalno na prosjeku. S tim da je tu temeljitost tu onako malo viši prosjek, ja to tako interpretiram. I to nam je vrlo dobra karakteristika s obzirom na to da radi ipak sa novcima, sa brojevima, sa fakturiranjem računa i slično.
pa je to onako nekakav lijepi tipični školski primjer kandidata koji zapravo se poklopio sa onima što su rezultati rekli. I htjela sam istaknuti ovaj pristup suradnicima koji je nama bio stvarno ok. A važno nam je da u nekakvim konfliktnim situacijama ipak ne reagira burno, ne razmisli o tome što će napraviti, posebno zato što je to osoba koja vrlo često predstavlja našu firmu i da onda kad klijent ne pristane na nešto ili bude neugodan, što je vrlo moguće, onda da on reagira primjereno, smireno, staloženo i da na kraju dana on ne razmišlja o tome dugoročno, nego da se može dobro nositi s tim i da može nastaviti dalje sa svakodnevnim poslom. Eto, to bi ukratko možda bilo to, ne znam što bi još mogla pametno reći. Evo, hvala. Hvala Una. Meni se isto odmah ove primjere što si rekla da je za prodaju gdje meni malo slušalice prekidaju, pa vidim da je tvoja osoba... Tvoja osoba je prosječno dinamična, što ono često znaju gleda kao da bude visoko dinamična, zato smo mi obacili ovu odvažnost u nastupu koja je kod nje zapravo naglašena, što ja isto uvijek kažem ljudima kad krenu koristiti, to gledano za prodaju, da mi je odvažnost u nastupu zapravo višlja. Ok. Idemo na idući primjer. Evo, Krešo se ponudio za drugi. Evo, i palio sam mikrofon ovaj put, tako da dobro, naučio sam. Dobro, evo ja sam isto pripremio jedan profil kojeg su zapravo kolegice moje sjetile se kao jedan dobar primjer nekakvog opet poklapanja testovnih rezultata i zapravo dojma kojeg smo dobili, kojeg su oni dobili na intervju sa ovom kandidatkinjom. Isto je, mislim, pozicija je bila voditeljska, odnosno voditeljica jedne poslovnice, isto zapravo i prodajna i voditeljska pozicija. Isto kad pogledamo odmah nekakvu emocionalnu stabilnost, možemo reći da je uglavnom zadovoljavajuća, odnosno da bi se sa nekakvim stresnim situacijama mogla dobro nositi. Isto tako, savjesnost i temeljitost su zadovoljavajuća temeljitost čak i izražena u ovom slučaju, ali o neke stvari koje su zapravo nama bile, ajmo reći, sumnjive, na prvu su bile ta snižena proaktivnost i dinamičnost, odnosno dominacija, a u kombinaciji opet sa povišenom pristupom, povišenom rezultatu na pristupu suradnicima i komparativnosti i empatiji. I dobro, doći ćemo zapravo i do ovog dijela gdje je snižen rezultat na otpornosti. Sad, pozicija je bila takva da osoba treba doći u poslovnicu, zauzeti mjesto voditeljice, zajedno sa kolegicama koje tamo rade već duži niz godina i neki su i stariji od nje i slično. Trebali smo zapravo neku osobu koja će moći doći i zapravo stvoriti autoritet. Nekako nam je bilo, nije se poklapala ova dominacija s tim, a u kombinaciji s kooperativnosti smo mislili da bi to moglo biti riječ osobi koja će se teže izboriti za nešto, za nekakvu svoju ideju, za nekakav plan djelovanja i nametnut, ajmo tako reći, odnosno dobiti poštovanje svojih suradnica. Pri tome ta upornost isto nam je bila onako, nije dobra kombinacija zato što onako kako smo mi to zamislili je izgledalo da će to biti osoba koja će možda i pokušati nešto napraviti, nekakvu svoju ideju nametnuti, ali onda kad u slučaju da dobije nekakvo neslaganje od ovih, kažem, iskusnih kolega, da će se vrlo vjerojatno brzo povući u svom naumu i zapravo neće moći uspostaviti taj odnos ipak autoriteta. Na kraju se pokazalo na intervju da stvarno je bilo riječ o osobi koja je dosta bila plaha u svom nastupu, dosta je onako neke stvari neke svoje ideje teško zapravo i iskazivala, onako trebalo je dosta tu da elaborira svoje misli, svoje osjećaje, tako da smo na kraju zapravo nismo preporučili dalje, zato što, evo,
em bi bilo bolji kandidata, em su smatrali da se zapravo u takvoj situaciji neće dobro snaći. Odlično, hvala Krešimire. Ako neko ima neko pitanje, slobodno se i može ubaciti s nekim pitanjem. Zaboravila sam to na početku. Pozvat ljude da pitaju slobodno. Ok, hvala vam oboma na vašim primjerima. Idemo dalje. Ja sam pripremila sad nešto kratko samo da kažem o radnoj savjesnosti i stabilnosti, pa ćemo proći i kombinaciju ova dva, kako koristimo kombinaciju ova dva upitnika. Dakle, u radnoj savjesnosti i stabilnosti je zapravo jedan kratki instrument koji mi nazivamo kontrolnim instrumentom. I ja ga jako volim koristiti zato što je zbog velike količine ljudi zbog ogromnog uzorka selekcijskog na kojem je ovaj upitnik napravljen, daje mu neku strogoću. I jako vjerujem kad je nešto povišeno na njemu ili kad je sniženo na njemu, mi se uglavnom uspostavi da je stvarno bio u pravu i da se to pokazalo na osobi, a ako je poslodavac uzeo tu osobu, zaposlio, da se to kasnije pokazalo i u poslu. U njemu smo se išli orijentirati na samo ono najbitnije, ono što nam je najbitnije, znači bitna je nama cijela struktura ličnosti, ali ima tih par karakteristika koje su nam najbitnije ono na početku procjene osobe, što smo već spomenuli, emocionalna stabilnost i savjesnost. Tako da smo se mi orijentirali uglavnom na ta dva faktora. I u ovom upitniku emocionalnu stabilnost nazvali otpornost i kontrola emocija koja se sastoji od emocionalne prilagodbe na neku situaciju i kontrole stresa, odnosno neke kontrole impulzivnosti u stresnim situacijama. Zatim, u upitniku radnih vrijednosti imamo temeljitost, imamo upornost kao dio savjesnosti, međutim mi smo shvatili da nam fali nešto, da nam fali mjerenje perfekcionizma. Fali nam čak i mjerenje onoga kad vidimo da je osoba toliki perfekcionist da možda to može i ugroziti obavljanje posla i da se osoba možda ne može koncentrirati na neku veću sliku kada je to potrebno, i zato smo u njemu napravili skalu perfekcionizma koja mjeri jako veliku detaljnost kod osobe i koja kada mi pređe i u jako visoke razine, zapravo je meni alarm za osobu koja možda i ne može funkcionirati u radnom okruženju zbog svog prevelikog perfekcionizma u poslu. I također mi smo vidjeli onako isto kroz iskustvo, pa nije mi isto što je biti uredan, posložiti stvari i predati neki izvještaj, odnosno biti perfekcionist. Tako da smo kreirali skalu, odnosno i faktorska analiza nam je pokazala ovu skalu tolerancije na neurednost, koja i dalje je dio savjesnosti, ima korelaciju naravno sa perfekcionizmom. I međutim ona se orijentira na to koliko osoba posloži prostor oko sebe, koliko ona može tolerirati stvari, i meni je to dobar, na primjer, prediktor neke kreativnosti kod osobe. Ako ona ima visoku toleranciju na neurednost, onda uglavnom se pred menom pojavi neka osoba sa idejom, neka osoba koja ima izraženu kreativnost. Ubacili smo još nekih dodatnih čestica od kojih su se na kraju kreirale liderstvo odnosno kao dio energije, odnosno dio ekstraverzije, liderstvo, odnosno osobe koja je spremna preuzeti neku ulogu, i mjerimo koliko osoba sama sebe percipira u ulozi lidera. I kao dio ugodnosti kontrolu drugih. Ona korelira zapravo sa onim nepovjerenjem, međutim ima neka korelacija malo i sa psihopatskom devijacijom, što ima u najnovijem priručniku u sustavu, možete vidjeti da korelira sa psihoticizmom. Odnosno, naši menadžeri imaju možda malo povišenu kontrolu drugih jer moraju kontrolirati druge, što je ok. Međutim, meni je ona, na primjer, alarm za neke niže pozicije kada mi neko ima neku prosječnu, onako graničnu emocionalnu stabilnost, možda bi ga uzela, možda ne.
ali jako visoku kontrolu drugih, a za neku nižu poziciju zna biti prediktor, na primjer, konfliktnosti na mjestu i zato mi se ova skala u konačnici pokazala kao odlična dodatna vrijednost ovom upitniku. Pa evo, sad će nam kratko i Barbara reći kako ona interpretira ovaj upitnik. Ovo je verzija upitnika prije posljednje verzije koja se trenutno koristi u sustavu. Evo, Barbara, izvolite. I mikrofon. Hvala, Hanika. Ovo je, ja mislim, primjer testiranja od kraja prošle godine, tako da valjda je prije updateiranog dijela, ali dobro. Izabrala sam ovaj primjer jer je netipičan za naš način rada. Obzirom da smo mi vanjski, u pravilu ne preuzimamo odluku o tome koju osobu zaposliti ili ne zaposliti na sebe, nego klijentima omogućimo sve informacije, odnosno osiguramo im informacije da oni lakše donesu odluku ko će doći kod njih, a konačna je odluka na njima. Ovdje sam postupila drukčije jer je to klijent s kojim radimo više od nekakvih 15 godina i u tim dugoročnim suradnjama stvarno dobro upoznamo i vlasnika i tvrtku i ovdje sam mogla preuzeti tu odluku na sebe. Ono što još mogu reći o nekakvom backgroundu ove situacije je da je vlasnik o kandidatkinji imao sliku od prije. Površno je poznao iz nekakvog drugog okruženja i bio je upoznat sa glasinama o njoj i nije baš bio sklon zaposliti je. A nije bio uključen u selekcijski postupak, nego je tu i tamo uletio. A sa strane tvrtke je u selekciji bila uključena osoba koju on želio razviti da preuzme vođenje tog dijela poslovanja i bude voditelj novozaposlenoj osobi, ali ono što je po meni toj osobi falilo u tom trenutku je bilo samopouzdanje da preuzme odluku na sebe. Tako da sam ja tu donijela odluku da se praktički nju zaposli. Kandidatkinja se u cijelom selekcijskom procesu stvarno pokazala kao savršen kandidat i ono što je meni olakšalo tu odluku i skinulo nekakav kamen sa srca je da se pokazala takvima i u testovima. Kad pričamo o poziciji za kojoj je, iako se pozicija od tvrtke do tvrtke, ista pozicija, na primjer, ne znam, referenta u prodaji, referenta u nabavi, može prilično razlikovati od tvrtke do tvrtke, jer se na različite načine radi posao. Da bi bilo jasnije o čemu pričam, ipak ću reći da se radi o poziciji referenta u nabavi. I ono što je specifično za to, znači na tjednoj bazi, ajmo reći, ima nekoliko šlepera koji stižu iz inozemstva i sigurno utječe na to i ova situacija kad će doći, di je zapeo i šta je sa robom. S druge strane, surađuje sa skladištem, sa velikim i malim kupcima, sa još nekakvim strukturama u tvrtci i ono što je nekako svakodnevnica te osobe da je stalno u mailovima, stalno na telefonu, di mi je ovo, kad mi dolazi ovo za onoga. Znači to je nešto što je njoj stalno prekidanje posla i stalno je upada neko sa nekakvim pitanjima. Ono što ona u svemu tome mora znači ostati i dobro skoncentrirana i biti i ljubazna i nekako ugodna u kontaktima. Ono što sam i ja gledala prvo je nekakva kontrola impulsa i emocionalnih reakcija i upitniku, znači i u radnih vrijednosti i u radnoj savjesnosti i stabilnosti uglavnom se uklapa. Tako da to je ok. Dinamičnost je bila ok, zato što to nije osoba koja će biti u prvim redovima, otvarati nova tržišta, nego samo treba održavati nekakve dobre odnose sa dobavljačima i klijentima, a te kontakte inicirao neko drugi. Kad gledamo ovu tu pristup suradnicima, znači ona će biti ugodna i prijateljska u kontaktima, a kooperativnost je onakva kakva nam i treba. Zašto? Zato što će ona dobar dio posla i odrađivati i sama. Znači ne mora stalno biti usmjerena na to da sve radi timski. Njoj je važno da joj odgovara i samostalni rad.
Temeljitosti i preciznosti će imati dovoljno, iako je ovo što možemo vidjeti iz, ajmo reći, ove upornosti koja ide na ovu lijevu stranu, da može biti sklona odustati od nekakvih zadataka kada joj se čine ili preteškim ili negdje zapne. I to je ono što, recimo sam klijentu dala sugestiju da svako toliko obrati pažnju kako joj ide, da li je negdje zapela, da li nešto joj je teže ide, i to pogotovo u početku dok još ulazi u posao. Kada pričamo o nekakvoj organiziranosti, samodisciplini, posao je takav da se stalno mijenja i netko ko želi da mu sve ide po planu, onako da se svaki dan dobro izorganizira, da ide prvo ovo, pa onda ono, pa ne znam šta, ko si je zamislio da će raditi posao na taj način, neće se tu dobro snaći. I tako da njena sistematičnost u skladu u stvari sa ovim zahtjevima posla, naročito kad gledam u kombinaciji sa perfekcionizmom i tolerancijom na neurednost na ovom upitniku radne savjesnosti i stabilnosti. Znači to je jedna osoba koja će se dobro funkcionirati u promjenjivim, ajmo reći, radnom okružju, u nekakvom kaosu će se znati i snaći, znači dio je šta, znači di može pogledati nekakvu informaciju. Ono što mi je isto važno bilo, obzirom da je to pozicija referenta, nema jako naglašenu dominaciju, nema jako naglašeno liderstvo, znači da će biti zadovoljna na toj poziciji, a nizak rezultat, upravo ovo na kontroli drugih, mi također govori da neće ulaziti u nekakve konflikte i da će imati razumijevanja za drugih, pa kad je neko nazove, slušaj, di mi ovo, obećao sam nekom nešto, kad će to doći, neće to ići na živce, nego će razumjeti da je i taj u nekakvoj problemu i onda će na drugčiji način pristupiti. Ono što je upravo ovi rezultati su mi dali nekakvu sigurnost da uz one podatke koje sam dobila iz intervjua mogu inzistirati da zaposle baš nju i recimo kad sam pitala nakon nekoliko mjeseci, ok, dobro, kako se snašla, odgovor je bio super i ženskica je odlična, tako da evo, to je način kako sam, ajmo reći, nekakvu netipičnu odluku donijela za naš rad, ali sam imala pozadinu iz ovih rezultata. Odlično, hvala Barbara na ovoj detaljnoj interpretaciji. Drago nam je da je kandidatkinja ispala super, onako kako smo pretpostavili. Ok, imamo sada jedan primjer Zrinke koja koristi upitnik radnih vrijednosti. Novi je klijent, tako da evo vidimo kako i novi klijenti interpretiraju rezultate. Može. Evo, ovo je za jednu poziciju u marketingu, pa ću se nekako nasloniti na ove prethodne primjere vezane u sales i nabavu. Znači, riječ je o osobi koja je dosta ovako proaktivna, odnosno dinamičnost je izražena, što nam je poprilično bitno za marketing, zato što ta osoba treba ostvarivati odnos sa nekakvim vanjskim dobavljačima i općenito sa nekim drugim institucijama, pa nam je to dosta bitno i isto tako je bitno da generira nekakve nove ideje. U marketingu treba biti dosta kreativan i uključivati se u različite stvari. Dominacija je u okviru prosjeka, što nam je ok. Ja bih se samo malo osvrnula i na našu kulturu. Znači, mi imamo definirane principe unutar naše kompanije. Jedan od njih je own it and do it. Barbara je ovo spominjala, znači ova pozicija nije toliko izložena, to nije liderska pozicija, ali kod nas su zapravo svi donekle izloženi, baš zbog tog principa own it and do it, zato što moraš zastupati ono što radiš i često smo u poziciji zapravo da challengeiramo jedni druge, odnosno potičemo jedni druge na to. Pa je onda dosta bitno zapravo da budemo sigurni u ono što radimo, odnosno da to sigurno prezentiramo pred drugima, ali se zna dogoditi zapravo da neke osobe možda koje su snižene na tom dijelu znaju pokazati manju stručnost u svom poslu nego što zapravo jest, odnosno znaju kao takvo možda manje uspješno prezentirati. Dalje, ono što nam je bilo bitno je pristup prema suradnicima, dakle ova kooperativnost i empatija, isto tako ugodnost i prijateljski stav. Znači, već sam spominjala da ta osoba treba surađivati sa nekako vanjskim
dobavljačima, pa je onda iz tog razloga bitno da se održava nekako dobar odnos s njima. Malo bi se još vratila na ovu dominaciju što sam spominjala, znači i zbog vanjskih dobavljača je isto bitan taj dio oko zastupanja stavova, zato što je za marketing izuzetno važno da kvaliteta onoga što je isporučeno od strane vanjskih vendora bude na razini, pa isto tako ta osoba mora znati odrediti granice, odnosno postaviti standarde onoga što se smatra kvalitetnom isporukom ili ne. Dakle, jako je važno da održava dobre odnose sa vanjskim dobavljačima, pa nam je važna ta kooperativnost, empatija, ugodnost i prijateljski stav. Isto tako, riječ je o timu koji je poprilično, kod kojega je jako izražen taj timski duh. Znači, pa i o tome isto vodimo računa zapravo kad radimo procjenu kandidata. Ne bismo baš bili nekako skloni zaposliti nekoga koji je možda više individualac ili sklon raditi individualno, nego netko koji je zaista usmjeren i na potrebe drugih i koji je sklon suradnji, odnosno više cijeni taj timski rad. Dalje, savjesnost u poslu, to je nešto što gledamo zapravo za svaku poziciju, jer znamo da je poprilično visoka prediktivna vrijednost radne uspješnosti i tu je temeljitost dosta izražena. Mislim, to je dosta bitna pozicija u smislu da marketing komunicira sve ono nekako iz naše kompanije na van i onda ako se tu događaju nekakvi propusti, to definitivno nije dobro. Upornost nam je u okviru nekakvih prosječnih vrijednosti. Ja bih možda voljela da je to i na višoj razini, ali još uvijek je u okviru prosječnih vrijednosti, odnosno nije sniženo, zato što ima jako puno prepreka koje se mogu naći u samom poslu, odnosno prilikom izvršavanja različitih projekata koje marketing treba izvesti. Što se tiče otpornosti na stres, taj kriterij nam je definitivno zadovoljen, znači to je osoba koja se zapravo u unutrašnjosti dobro nosi sa nekakvim stresnim situacijama, odnosno ne percipira ih nekako više ugrožavajućim nego što zapravo jesu i poprilično dobro može kontrolirati svoje emocije na radnom mjestu, odnosno kako je navedeno u interpretaciji, teško je izbaciti iz takta. Pa evo, to bi bilo to. Ove sve dolje dodatne dimenzije, znači odvažnost u nastupu je u skladu sa nekako dinamičnosti, isto je da to je osoba koja će vrlo lako ostvarivati prvi kontakt, što je za marketing dosta bitno. Nepovjerenje je sniženo, što znači da će se osoba prilično dobro zapravo uklopiti u nekakav tim, odnosno biti sklona tome, nekako ne na prvu davati, odnosno sumnjati u namjere drugih. Organizirana je, što isto u skladu sa facetom od ranije, znači sa temeljitosti. I poštivanje pravila je u okviru prosjeka. Kod nas pravila i nisu toliko jasno definirana, tako da dosta smo fleksibilni po tom pitanju. Mislim, bitno je naravno da se neka pravila poštuju, ali ok ako netko mi se ubacuje. Evo, ispričavam se, bit će moj kolega. Ok, super, evo, hvala ti Zrinka na ovoj interpretaciji primjera. I ovo, na primjer, meni je super ovdje kod tvog primjera, ovo nisko nepovjerenje, visoka ugodnost, što mi zapravo jesmo i dobili tu korelaciju. Biće ovo jedna vesela, jedna vesela kandidatkinja, pretpostavljam. Je vrlo ugodna i super se snašla. Tako da. Odlično, super. Ok, dobro mi je ovo kad i vi interpretirate rezultate, onda većinom imate onaj završni, kao je osoba bila dobra, ali nije bila dobra. Ja sam uvijek neki vanjski suradnik, tako da mislim da će se Barbara složiti sa mnom da nekad i ne znamo kako je to završilo i što se dogodilo i kako se osoba snalazi. Ok, evo imamo još jedan primjer kombinacije radne savjesnosti i stabilnosti koje nam je Una pripremila, pa evo, slobodno. Da, ovaj drugi primjer je u biti više tehnički orijentiran, s obzirom da je prvi bio prodajni, pa ovo konkretniji. Radi se o poziciji tehničke podrške.
ali je to zaposlenik koji inače ide kod naših klijenata, koji treba znati hardvere, ako se nešto pokvari, treba točno znati identificirati o čemu se radi i to ukloniti, naručivati dijelove i komponente. Pa je to više pozicija u kojem se radi samostalno, individualistički, nije velika potreba za nekakvim timskim radom. Ja sam ovaj primjer izabrala čisto zbog očito vrlo niske dominacije, no gledajući na radnu savjesnost i stabilnost se vidi da je liderstvo nekakva sredina. Sad, gledajući ja sam si zamislila kad sam prvi put vidjela rezultate osobu koju možeš reći što god treba napraviti, on će reći ok, bez obzira na to složio se ili ne, neće se znati postaviti za sebe. Međutim, u ovoj poziciji, bez obzira na to što je komunikacija s klijentima, je dosta samostalna i nema previše prodaje ili uvjeravanja. Treba se znati postaviti i objasniti što zbog čega treba naručiti, posebice ako je skupo, posebice ako se nešto dugo čeka i ako je jedan od dvije osobe koje to radi, treba se znati jednostavno objasniti i postaviti. Pa makar ono niže ili umjereno, ali ova velika, ova baš niska dimenzija dominacije je meni zapala za oko. Ovo je isto primjer osobe koje smo mi zaposlili i uspoređujući s liderstvom bih htjela možda to malo više elaborirati. Na kraju na razgovoru ispalo da sadašnjem zaposleniku uopće nije bitno da netko misli da on radi dobro. Nema taj element postavljanja sebe kao osobe koja je izvrsna, koja je postigla sve, da svi moraju vidjeti kako je on dobar, stručan, pametan i da jednostavno on više vidi u tome da on pomogne svojim kolegama da nešto nauče, da to osobu malo više educira i sam po sebi je malo poučeniji. Ne mogu reći usporeniji, ali u smislu neće se pokazivati na taj način da ja sam izvrstan i vi to morate tako zato što ja mislim da je to tako najbolje. No na kraju se stvarno pokazalo da je više to bilo njegov nekakav stav da njemu nije važno da netko misli da on najbolji zato što on voli to što radi. I njemu je primarni cilj bio raditi nešto što on voli i to je da pomogne kolegama, on će i pokazat će i pokrenut će nešto, neke nove inicijative, naučit će nešto, proučit će je li treba nešto novo i tu sam ja nekako vidjela to poklapanje sa liderstvom, a ne u onoj razini baš da vodi nekoga ko diktator, nego više iz neke intrinzične motivacije. Tako da se ovo pokazalo kao jedan lijepi primjer nečeg što je vrlo ekstremno, barem po mom nekakvom gledištu, što se pokazalo lijepim. Kooperativnost i empatija, ovaj pristup suradnicima je svakako uvijek plus, gdje zna komunicirati s drugima, gdje će se prilagoditi, gdje će pomoći ako treba, isto meni kad god nešto treba, on će sa smiješkom doći i uletiti. I temeljitost i kontrola impulsa je nešto što je meni recimo ovdje vrlo važno bilo, jer ako sustav padne, ako nešto ne napravi kako se spada, to ne nosi samo gubitak vremena, to su velike novčani gubici i tko god radi ili kad ide kod klijenta, ne želimo da klijenta košta još više ili nas same nešto ako ne odradi posao kako spada ili to ne složi kako treba, jer svi koji radite u IT firmama znate da ako sustavi padnu da je veliki problem i da to treba naravno na redovitoj bazi provjeravati i reagirati u toj situaciji ako se nešto dogodi. To je taj dio kontrole impulsa i kontrole emocionalnih reakcija gdje je nama vrlo važno da on to smireno, staloženo stane, uzme sekundu, dvije i razmišlja o tome što treba dalje. Tako da ova dominacija i ta nekakva smirenost, ajmo sad svi zajedno vidjeti kako ćemo dalje, je nama zapravo jedan lijepi primjer. I radna savjesnost i stabilnost nam je jedan upitnik koji nam je dao dodatnu vrijednost. S obzirom da mi upitnik radnih vrijednosti ovaj duži, primarno koristimo, dok radnu savjesnost i stabilnost gledamo kao neku dopunu, da nam pomogne malo više razumjeti kandidata. I stvarno nam je recimo pomogao u ovom slučaju da ga pozovemo, da vidimo, da ga malo ipak preispitamo, jer naša praksa prvo ispitati i testirati ako je moguće i onda pripremiti nekakve pitanje i podlogu za razgovor. Jer vjerujem da
ga ne bi baš pitala ok, kako vam je raditi sa drugim ljudima, ako vam neko kaže nešto morate napraviti, a vi se ne složite s tim kako reagirate. To su neka specifična pitanja koje mi imamo spremno za daljnji razgovor. I na kraju krajeva stvarno nam je super kolega, odrađuje izvrstan posao i stvarno smo zadovoljni njime. I dominacija stvarno nije bila tako niska koliko se zapravo činilo na ovim rezultatima. Da, drago mi je da si ovo sad napomenula, to je ono što ja često znam klijentima reći kad smo svi navikli kao tu dinamičnost dominaciju gledamo, ono dominacija je nametanje svog mišljenja, a liderstvo je zapravo vođenje ljudi toga, mogu li ja educirati neku drugu osobu, baš si lijepo baš istakla ovaj primjer što mi je super. Ono, znamo me pita pa koja je sad to razlika i onako je sve to isto, je sve unutar iste dimenzije, ali se može, ali je to taj profil ličnosti koji se kroz različite dimenzije drugačije pokazuje. Ok. Osim testova ličnosti, mi u našem sustavu nudimo i testove inteligencije. Ima još tu nekih testića, imamo dosta veliku ponudu sada i kako naših testova, tako i testova partnera. Međutim, ja sam izdvojila opet 3 neka najkorištenija testa u našem sustavu, odnosno testove opće inteligencije izbaci uljeza, kognitivne matrice i nastavi niz. Zapravo sva 3 testa su testovi opće inteligencije koje mjere neko opće logičko zaključivanje, apstraktno mišljenje kod osobe i to je ono koliko će se brzo osoba snaći u novonastaloj situaciji, to je ono što u nekom generalnom faktoru inteligencija zapravo je. Ono što je specifično za naše testove, s obzirom da su sve norme napravljene, nisu kao populacijske norme, testirali smo sve ljude u državi, nego su norme na ljudima koji su bili u selekcijskoj situaciji, koji su se trudili da dobiju posao. Stoga naši testovi zapravo po normi jesu malo možda stroži nego što su i vi kao naši klijenti možda prije navikli gledati u nekim drugim testovima koji su bili normirani na nekom populacijskom uzorku. I imamo još nekoliko primjera gdje će nam sada interpretirati kombinaciju ličnosti sa inteligencijom, da vidimo i to koliko je inteligencija važna, kako je profesor Galić pričao, najbitnija i inteligencija u procjeni kandidata. Pa evo imamo jedan Krešimirov primjer. Krešimire, slobodno možete uključiti. Hvala, Fanika. Pa evo, ja sam pripremio samo ove neke primjere koje nismo preporučili, tako da zapravo ne znamo ni kako bi funkcionirali na toj poziciji, ali evo, ovo je jedan kojeg sam se ja sjetio, kao što sam rekao, godinu dana tek radimo sa selekcijom, pa nemamo baš sad prevelik neki izbor primjera, ali ovaj mi je definitivno prvi pao na pamet, zato što je isto više stvari se na njemu zapravo može vidjeti. Pa ću zapravo početi od ovog dijela da uvijek nekako težimo tome da prvo testiramo osobu, pa onda sukladno tome, kao što je rekla, mislim da je Una bila, da onda se prema rezultatima pripremimo za intervju. Ovdje je bila zanimljiva situacija zato što je ovaj kandidat zapravo je bio za jednu prodajnu poziciju, ali visoku prodajnu poziciju. I mi smo zapravo njega dobili kao jednog od kandidata užeg kruga koji su zapravo već prošli razgovor sa direktorom. I mi smo očekivali, znači, od tih nekolicine kandidata da će oni svi zapravo biti dosta već istaknuti po nekakvim vještinama i prodajnima i svim ostalima i da će zapravo tu biti nekakva, ajmo reći, možda malo finije neke razlike na koje ćemo morati obratiti pozornost i da će zapravo sve te neke te sitne razlike zapravo dovesti do neke odluke preporučivanju, nepreporučivanju i slično. Ovaj kandidat, mislim, kad mu pogledate sad upitnik radnih vrijednosti, mislim, to je ovaj skroz desno kao profil, ona je spominjala za ovaj skroz lijevo, ovaj, znači, sve mu je razvijeno, uopće ne znam od kuda krenem, samo je to kooperativnost i empatija mu je nešto umjerena, jel?
tako da čovjek bi očekivao neku stvarno i proaktivnu i ugodnu, savjesnu, temeljitu, emocionalno stabilnu osobu, znači nekakav savršen kandidat, ne samo za ovu poziciju. Ono što se pokazalo, mislim, čim smo mi, dobro, ovdje tu je sa strane dolje desno, vidite ovaj pozitivan dojam, jel, što je Fanika lijepo izvukla, to je zapravo iz ovog jednog drugog testa kojeg smo isto dali tim kandidatima, odnosno sales potential test, s obzirom da su prodajne pozicije, htjeli smo vidjeti kako će naši kandidati na njemu proći i on ima ovu zapravo skalu pozitivnog dojma, odnosno to je nešto što bi najbliže odgovaralo skali upravljanja dojmovima koje imamo često u testovima ličnosti. Ovo što vidite, znači on je na toj skali pozitivnog dojma zapravo između na granici jako i prilično jako. Znači on bio kao nekakav profil koji je, odnosno osoba koja se potrudila da na testu, tom sad konkretnom sales potentialu, ali da na testiranju ostavi bolji dojam. I sad, uvijek je tako neko iskustvo da to ne mora nužno biti problem i tu skalu upravljanja dojmovima, isto ako je ona malo povišena, uvijek i gledamo naravno u sklopu sa svim ostalim rezultatima i ako ona je povišena, nećemo nužno odmah sad protumačiti da su svi rezultati krivi i naučeni, da je tu sad osoba lagala, nego ćemo, naravno u skladu sa ostalim rezultatima, to nekad protumačiti kao znak neke povećane motivacije da se ipak dobije taj posao i općenito motiviranost za radom na toj poziciji, jel? Pa zapravo to možemo protumačiti nekako pozitivnu stvar. Ovdje se pokazalo da je ta skala zapravo jako dobro detektirala zapravo osobu koja je sad kako da kažem, znači to je jedan od onih kandidata koji nakon 10 minuta intervjua vaša sva pitanja koja ste pripremili i sve pada u vodu, odnosno već znate odgovore na ta pitanja koja će biti, zato što ta osoba samo je pričala u superlativima o sebi, o svojim pozicijama, njegov životopis je direktor. Kad ga pitate nešto konkretnije o tome, onda su to sve nekakve općenite izjave kako je to on uspio najbolje nešto napraviti, a uvijek bi ga s druge strane netko drugi zeznuo i zapravo svaki put kad je nekakav bio problem ili kad je bila nekakva situacija, uvijek su izgovori, odnosno odgovornosti na nekim drugim ljudima ili nekad su to drugi kolege, nekad su to neke više instance poput banaka, na primjer, ili nekakvih fondova koji su tako zeznuli cijelu firmu i slično, tako da to je baš bila kako to moja kolegica jako lijepo u izvještaju stavila stavku, da je kandidat sklon komunikaciji temeljenoj na monologu. Znači, to je stvarno bila situacija u kojoj ako vi ne prekinete kandidata, on će pričati bez obzira dokud. Tako da pokazalo se da je taj pozitivan dojam zapravo dobro našu osobu koja uopće zapravo nije toliko, mislim, kad vi pričate s njom, vi vidite da on možda i nije skroz svjestan da prelazi granice. Mislim, nije sigurno svjestan, ali sad koliko je to svjesno ili koliko je on sad u nekako možda čak, neću ulaziti sad u neku dijagnostiku daljnu, ali osoba nije uopće, ne vidi, ne čita socijalne znakove na kraju krajeva ni od nas, niti prepoznaje koliko je zapravo njegova komunikacija neadekvatna u trenutku. I sad opet, za ovaj pozitivan dojam, ok, za neku prodajnu poziciju to ne mora biti loša stvar, znači ideja je da ako ste prodavač, da ćete neke stvari uljepšati, istaknuti neke pozitivne stvari ili neke negativne stvari svog proizvoda, da ćete možda malo kao, ajmo reći, prigušiti, ali ovdje se baš vidjelo da je to stvarno jako sve i općenito i bez ikakvog nekakvog kritike, samo kritike prema vlastitom ponašanju,
uz to je još sad bilo i raznih nesuglasnosti u onom što je rekao direktoru na intervju, onom što je rekao na nama na intervju, tako da to bilo i konkretnih baš stvari koje su nisu podudarale i koje su bile neke pozicije koje uopće nije naveo u životopisu. Slično, tako da biti jedan od onih kandidata kojeg ćemo zapamtiti za buduće, za neke slične situacije, značimo da ga zapravo nećemo preporučivati dalje. Zašto je to ovdje u ovom dijelu sa testom inteligencije? Evo, kod njega smo isto iskoristili test izbaci uljeza. Možda sad ovako na prvu to izgleda skroz ok, stvarno je ok rezultat, ali on ipak spada u nekakvu domenu slabijeg prosjeka, pa smo mi protumačili to tako da zapravo on možda da je bio malo više razvijenih sposobnosti logičkog zaključivanja, bi možda i bolje shvatio i prilagodio svoju komunikaciju i općenito prilagodio sebe novim situacijama, ali eto, zbog toga što spada u nekakav slabiji prosjek, njemu je to vjerojatno teže nego nekom ko bi bio možda malo inteligentniji. Tako da zato je u ovom dijelu taj kandidat i evo, nismo ga preporučili, ne znamo kako će biti dalje, ali eto, dobro ovako spajate neke različite kategorije u ovom slučaju. Krešimire, sad ste mene podsjetili na jednog takvog kandidata u možda 8 navečer. kandidat. Možda isti u 8 navečer. Ako ja zjevam s jedne strane, kolegica zjeva s druge strane, a Sloboda pokušava pričati s njim i to traje. Ali dobro, na svašta se naslušamo na selekcijama. Hvala na ovom primjeru. Zapravo to je što ja znam nekad sugerirati ljudima kad pokušavam usporediti sa dojmom sa intervjua i kad mi je nekad sve ovako jako povišeno, isto znam reći, pogledajte to malo mrvicu niže. Kao malo ipak možda treba dati malo prostora da je to niže upravo zbog mogućnosti upravljanja dojmama, a možda i samog razumijevanja pitanja ili uvida u samog sebe. Kako ste rekli, možda zbog razine logičkog zaključivanja. Evo ima i Barbara jedan primjer kombinacije inteligencije i ličnosti. Isto kao i Krešimir, primjer kojeg nisam preporučila. Evo, Kreše da niste jedini. Ovo je primjer iz iste tvrtke o kojoj sam pričala prije i ona je imala isti primjer prije. Pozicija je različita. Sada govorimo o poziciji terenskog komercijaliste, znači koji obilazi stare kupce, ali i otvara nove, način na koji razvijaju odnose sa svojim klijentima, to su prijateljski dugoročni odnosi i ajmo reći posao ovog čovjeka je i da im pomaže u odlukama, odnosno rješava njihove probleme, odnosno ako oni imaju nekakvih problema i sa funkcionalnošću proizvoda, on je taj kojeg oni zovu i on mora shvatiti u čemu je kvaka, odnosno šta ne funkcionira i pomoći im riješiti problem. Ovo kandidata su isto oni znali od prije, surađivali su s njim, ali su prije zapošljavanja htjeli provjeriti čovjek za njih. Trenutno je radi na vrlo sličnoj poziciji i činilo im se da bi se dobro uklopio kod njih na to radno mjesto i u firmu. Iako se ovaj kandidat po testovima ličnosti uglavnom uklapao, osim nekakve snižene dinamičnosti za posao terenskog komercijaliste, to mi je malo onako zvonilo, ali moja je odluka prije svega bila temeljena na rezultatima testova kognitivnih sposobnosti. I naročito u kombinaciji sa jako naglašenom samouvjerenošću koja se osjetila kod tog kandidata. Zašto kažem da ga nisam na osnovu toga preporučila? Od njega bi se očekivalo da u jako kratkom roku uđe u posao, nauči ogroman asortiman,
funkcionira u tvrtci u kojoj nije sve jasno propisano i dobar dio odluka bi on donosio samo u trenutku razgovora sa klijentom. Znači on mora, jako puno stvari je prepušteno njemu i on mora sam donositi odluke. Obzirom da su se sposobnosti na ovim kognitivnim matricama pokazale ispod prosjeka, zaključila sam da najvjerojatnije u kratkom roku neće uspjeti pohvatati sve specifičnosti vezane za asortiman, a zbog sniženih rezultata na ovom numeričkom faktoru i visoke samouvjerenosti, ono što tu mi je bio alarm da će vrlo vjerojatno donositi pogreške odluke o tome, na primjer, koliki rabat nekom odobriti ili ne. Da li će se to nama isplatiti ili nam se to ne isplati, da ćemo mi ući u minus ako on donese takvu odluku, a nije dobar sa brojkama, ne može to u glavi računati, ali će biti samouvjeren. To mi je bio jedna bremza na temelju koje sam dala i takvu preporuku. Ono što mi je još bio nekakav, ajmo reći, vodilja kad sam odlučivala o tome, dečko je sada uspješan u firmi koja je prilično dobro strukturirana, sa jasno definiranim smjernicama i stvarno bi bilo šteta da pređe na posao u kojem se ne bi snašao i u kojem ne bi bio uspješan. Tako da, evo, to su bili razlozi moje nekakve preporuke u ovom slučaju. Ok, odlično. Hvala Barbara puno na primjeru. I evo za kraj imamo Neven primjer iz Ine, pa evo Nevena, izvoli. Ovu osobu ste zaposlili. Jesmo. Evo, za kraj jedan lijepi primjer. Da. Ovo je kandidat kojeg smo zaposlili. Zašto sam odabrala ovaj primjer je riječ o jednoj rukovodećoj poziciji za kakve mi nemamo baš svaki dan otvorene, recimo. Riječ je o više, recimo, u financijskom sektoru gdje je osoba došla i rukovođenje s nekih 15 do 20 ljudi, ali iznimno važna pozicija gdje ne samo da komunicira sa internim klijentima, s kojima je važno da ostvari jako dobar odnos, jako je važan i faktor komunikacije sa eksternim klijentima, odnosno institucijama koje, recimo, kreiraju zakone koji direktno utječu na naše poslovanje i samim time nam je taj faktor nekako bio presudan. Znači, naravno, ova kognitivna podloga gdje on tu može se vidjeti, recimo, viši prosjek na kognitivnim matricama, što nam daje neku osnovu da će on ipak pohvatati nove radne zadatke dovoljno brzo, jer se ipak radilo, kandidat je došao skroz jedne druge branše u našu i nekako ovi rezultati su nam dali onako podlogu da vjerujemo da će s te strane biti ok. A što se tiče nekoga profila za tu poziciju, kao što sam rekla, nam je iznimno važna ta ugodnost i prijateljski stav, stvaranje dobrih odnosa sa svima s kojima komunicira i ta neka dinamičnost da uopće inicira te kontakte i da ih ostvaruje, što se može vidjeti iz njegovog profila, evo, kao prvo proaktivnost i ta dinamičnost koje su povišene i dobro razvijene, samim time što je ipak koordinira i vodi tim, pa nam je i ta dominacija malo povišena, što nam je isto bilo jako dobro. A ovaj dio pristup suradnicima, naročito u vidu ugodnosti i prijateljskog stava, je upravo ono što je ključno, recimo, za ovu poziciju, što smo mi tražili i što je kod njega se pokazalo dosta dobro razvijenim. Savjesnost u poslu mislim da ne trebam posebno spominjati, mislim da nam je to svima važno za sve pozicije, a naročito za neku rukovodeću poziciju, čije djelovanje osobe na ovoj poziciji se direktno odražava na poslovanje kompanije i tu nam je iznimno bila važna ta savjesnost koja je, kao što vidimo, u vidu i temeljitosti i upornosti stvarno dosta dobro razvijena. A otpornost na stres također, s obzirom da sve što radi osoba na toj poziciji, kao što sam rekla, se direktno odražava na poslovanje kompanije i samim time je pritisak dosta veliki na osobu na ovoj poziciji i važno nam je da zapravo osoba da se dobro nosi sa tim situacijama i da dobro kontrolira svoje vlastite reakcije u tim situacijama stresnima koje su zapravo dosta česte i kod njega je to također dosta dobro razvijeno.
Ono na što smo mi još dodatno obratili pažnju jest to što smo stvarno velika korporacija i što kod nas postoji jako puno pravila koje treba poštovati i iznimno nam je važno da i osoba na ovoj poziciji je svjesna tih pravila i da ih zapravo i poštuje, što je kod njega, kao što vidimo, stvarno iznad prosjeka izraženo. I samim time i ta odvažnost u nastupu već ranije povezano s tom dinamičnosti i slično, da onako za ostvarivanje tih kontakata s ljudima s kojima još nije imao kontakta dosta važno. I zapravo da, ovo je kolega kojeg smo zaposlili, kolega koji je neko vrijeme već tu kod nas i naravno ja uvijek volim popratiti kako se kolega ponaša u radnom okruženju i kakav je dojam kolega koji s njima surađuju i zapravo njihov dojam i ono što ističu kod njega je upravo to, ta neka ugodnost, prijateljski stav, otvorenost prema klijentima, zadovoljavanje nekakvih klijentovih potreba. To je nešto što je kod njega baš onako iznimno jako istaknuto. I da, evo, kolega je i dalje zaposlen kod nas, tako da, da, super su nam ovi testovi poslužili i upravo ga, baš je ovakav dojam bio i na razgovoru, baš preslika ovih rezultata. Super, evo, drago nam je kad čujemo da je to i da smo pogodili. Ja volim onako, kad dam nekome ko nikad nije od poslodavaca, ko nikad nije se susreo sa testovima i to onda damo, ajde riješite na kao, pa to sam ja. Super, to nam je bio cilj. Da opišemo osobu. Evo, hvala svima puno na svim vašim primjerima koje ste interpretirali, koje ste iznijeli, što ste se potrudili uopće ih pronaći. Ja sam, za kraj imamo samo još jedno pitanje vezano za to, dakle, u našem sustavu, vidjeli ste sad ove i svi klijenti koji koristite, znate da se susrećete s ovim grafovima i to, međutim, ima i puno popratnih stvari koje smo mi stavili uz te grafove samo kako bi vam pomogli interpretirati. Pa evo, mene je zanimalo što vi najviše koristite u sustavu i čime se vi najviše služite u sustavu prilikom interpretacije rezultata. Evo, Zrinka, jesi se javila? Jesam, da. Pa evo, ja prilikom interpretacije naravno koristim ove reporte koji su napravljeni za psihologe i često Joker zovi, pogotovo na početku. Znači, asistencija selekcija HR tima, konkretno Fanike. Mi dosta koristimo zapravo izvještaje koji su za nepsihologe, nekako smo u svom HR odjelu, to je u odjelu ljudskih potencijala podijeljeni. Imamo i psihologa i nepsihologa, imamo biznis partnere, pa neki od njih su psiholozi, neki su nepsiholozi, a često ih uključujemo zapravo u selekcijske procese pred kraj, pa onda njima nekako više dajemo ove izvještaje za nepsihologe i također ove menadžere, makar ja većinu rezultata zapravo menadžerima s kojima vodim selekciju dajem usmeno, ali za one koji žele znati više, često zapravo im dostavljam i ove izvještaje iz sustava. Tako da oni još to detaljnije prouče, dosta im je to zanimljivo. Pa evo, to su uglavnom, i naravno priručnike, ali nekako sam sklonija Jokeru za ovih prije. Nema problema. Mislim da to većina zna i koji slušaju. Evo, pozdravljam i sve naše klijente koji su sad ovdje prisutni, a nisu se javili, nisu se uključili. Uglavnom znaju svi da mogu nazvati. Međutim, možda ono što neki ne znaju, na primjer te izvještaje za nepsihologe koje Zrika koristi, smo zapravo napravili zato što smo ostvarili suradnju sa INOM. I INA je ta koja je sugerirala izvještaje za nepsihologe i oni su napravo bili pokretač te funkcionalnosti koje imamo u sustavu i tog izvještaja. Tako da eto, pozivam i sve koji imaju tako neke ideje, mi smo uvijek spremni prihvatiti i kao što smo prihvatili ideju INE koju Zrinka danas svakodnevno koristi. Tako da slobodno. Evo, ako ima neko još neki komentar ili nešto vezano za ovu temu ili nešto što koristi u sustavu, htio bi sad istaknuti. Evo, ja bih samo dodao ove webinare koje isto vrlo često organizirate, koje tu predano pratimo. Čini mi se svaki put svi u firmi, tako da
kad predstavljate nove testove ili slično, to bi dodao možda kao pod točku ove asistencije selekcije HR tima. Hvala puno. Evo, trudimo se. Svi se u pozadini trude, ako vidite, uglavnom samo moje lice, ali svi su iza mene, tako da svi se trude. Svi su tu. Evo, ja bih se kratko uključio, ako mogu, da se zahvalim svima s kojima se čujem jako često. Vi ste svi rekli da smo kao i uvijek tu dostupni i tako ćemo nastaviti dalje. Hvala vam za povjerenje i nadamo se da ćemo nastaviti opravdavati to. Hvala. Hvala kolega Frane. Ako neko ima još kakvo pitanje, slobodno može pitati. Evo, dobili smo srce. Kažu mi ponekad da sam glasan, pa se nadam da nije bilo preglasno ovaj put. Nije kolega, nije brinut. Ok, evo, slobodno, ja nisam otvorila chat, tako da ne znam je li ima kakvo pitanje. Evo, kolegica signalizira da nema. Ništa, evo, još jednom bi se svima htjela zahvaliti. Ako tijekom ove moje zahvale nekome se nešto sjeti, nek me prekine. Uglavnom, evo, hvala i Barbari, i Krešimiru iz Rinki, Neven i Uni što su bili spremni se izložiti i upoznati nas i sebe više sa testovima koje koriste kroz naš sustav. Htjela bih pozdraviti još jednom i sve klijente koji nas prate i koji su i danas ovdje s nama. Možda neki od vas mogu očekivati poziv za idući webinar. I također vidjela sam da su nam tu i naši partneri iz Srbije, pa evo Jelena, pozdrav, tebe sam vidjela, možda su i drugi tu. Hvala isto također što nas pratiš i što tvoja ekipa prati naše webinare. Tako da, eto, ja bih vas pozdravila sve do idućeg mjeseca, da ćemo organizirati novu temu. Možda Alena, koji se danas bio pošteđen, ali eto, ako nas prati, ako ne, Barbara, pustit mu ovaj dio snimke. Može. Ok, eto, hvala svima i vidimo se. Pozdrav! Hvala. Hvala svima, bok! Bog. Ok.